Svjetski dan mentalnog zdravlja obilježen je danom otvorenih vrata Centra za mentalno zdravlje u Mostaru, gdje je organizirana prodajna izložba radova korisnika usluga ovoga centra, u suradnji s Udrugom za zaštitu i unapređenje mentalnog zdravlja INSPE. Kao najčešći problemi ističu se psihosocijalni stres i sindrom sagorijevanja na radnome mjestu. Što se tiče sindroma sagorijevanja, on nastaje kao posljedica duge izloženosti stresu na radnom mjestu. Veoma važno je prepoznati postojanje sindroma sagorijevanja te pronaći adekvatan način suočavanja sa njim. Za početak bilo bi dobro postaviti granice na radnom mjestu, bilo prema kolegama ili radnim zadacima, a pored toga uvesti neke zdrave stilove života, hobije ili sportske aktivnosti koji pridonose mentalnom zdravlju. Tim Centra za mentalno zdravlje povodom Svjetskog dana proveo je istraživanje među djelatnicima Doma zdravlja Mostar. Rezultati su ohrabrujući jer su pokazali kako djelatnici ove ustanove nisu opterećeni sindromom sagorijevanja na radnom mjestu. A što je sa zaposlenicima drugih ustanova i privatnih poduzeća? Taj uzorak toliko široko ovaj put nismo mogli ići, tako da smo se fokusirali samo na djelatnike doma zdravlja. To su neka dugoročna neke prognoze da bi se moglo napraviti nešto u tom smislu. Kao primarne slabosti sustava javne skrbi o osobama s mentalnim poteškoćama na razini Bosne i Hercegovine iz Caritasa BiH navode nedovoljna financijska izdvajanja za oblast zaštite mentalnog zdravlja te nezadovoljavajuće uvjete u ustanovama. U zajedničkim naporima solidarnost treba biti trajna obveza i osnovno načelo u borbi za opće dobro. Mentalna bolest nije zaraza, ali ravnodušnost jest.